usred tišine grada i usrule ljepote, tiha se čuje gitara, la musica di note. O, dobro jutro, Vazda. Kako si mi? Dobro, evo mi već rano ujutro u Mokošici. Ivo Soprano, rođeni Riječani, glazbenik sam profesionalac, to mi je profesija mog života. Pa htio sam prije da sam se bavio sportom, bio sam golman Goška i Dubrovnika, bio sam golman reprezentacije Dalmacije, branio sam vrata iz Kune, prešao sam iz Goška vrata iz Kune i to je bilo jedno zlatno doba na Pelješcu i tad sam svirao te poznate gaže po Pelješcu. To su bile najljepše moji dani, mog života. Karijera 10 godina sporta i glazbe. Počeo sam svirati nakon osnovne muzičke škole. Počeo sam svirati baš u Rijeci Dubrovačkoj. To je bila poznata Tatenike u Komolcu i u dvorcu Sorkočević. Tada je bio dvorac Sorkočević, to je bila sala fresaka, jedna od najljepših sala u gradu, starine dvorca Sorkočević. A sad, i to su bili lijepi dani, to su bili gaže, a danas već razdvojili smo bend, jer više nema posla za bendove, kao što smo onda ima bili kvintet, kvartet, to danas nema. Danas sviram po hotelskim kućama, dalmatinske večere, u dubrovačkim tavernama, to je dvojac, harmonika, gitara, to je to, to je velika razlika. To mi je možda za kraj moje karijere najljepša stvar, moja pjesma Ombla, koja se vrti na spotovima i u Hrvatskoj i koji sam dostigao jedan vrhunac svoje karijere. To mi je drago da sam o svom kraju napisao, to mi je napisao jedan poznati dubrovački tekstopisac, ovaj Baldo Kovačević. Ja sam to uglazbio i onda smo to radili u jednom studiju mandalina u ovoga Mladena Harmata, moj klavijaturiste. E pa može par taktova onda, Ombla. Ispod golubova kamena, poput zlatnog pramena, voda kao perje meka, tu izvire naša rijeka. Kada brže počne teći, šume njene riječi, da te ovdje uvijek čeka, govori ti naša rijeka, naša rijeka. To je naša Ombla, to je naša Ombla, prirodna ljepota. To je naša Ombla, to je naša Ombla, rijeka života. To je naša Ombla, to je naša Ombla, prirodna ljepota. To je naša Ombla, to je naša Ombla, rijeka života. U ono vrijeme, to su bili 70. godine, to bilo je na puno mjesta muzike, onda se sviralo na 20 mjesta. Onda je bio tako je bilo lijepo i za naše ljude koji su imali izbora da dođu na tarace, da dođu na taverne, da dođu u noćne klubove. Onda je Lapad je bio, to je bilo rijetko su Dubrovniku koliko je bendova sviralo u Lapadu. To se sviralo se u Parku, sviralo se u Kompasa, sviralo se u Sumratinu, u Rašici, u Palasu, a iza svih ovih gaža koje smo svirali na taracama, uveče se išlo u noćni klub, u Splendid, u Palas. To je bilo, ne znam se izrazi koje je to bilo zadovoljstvo ljudi i naših i stranaca i svih koji su imali animaciju, baš animaciju, zadovoljstvo u toj glazbi u to vrijeme, jer to su bile 70. godine, kad je bilo sve puno, nigdje nije prazno bilo mjesta, sve tarace su bile pune, barovi, diskovi, sve.
A danas je to sasvim suprotno. Stvarno nema na dva, tri mjesta u Dubrovniku glazba i muzika. Eto, što ćemo govoriti dalje. To je napisao naš kapetan Merčep, to je poznati kapetan, familija Merčepa u Lapadu. On je to nama napisao. I više možda od tog vremena, to je pjesma prije 20 godina, možda i više, teško je danas u ovom brzom životu se napisati neku pjesmu moderniju od Lapadu, to je teško. To još niko nije uspio, eto, od tog vremena prije 20-30 godina. Suto na hridi, na grebenu naše, u plavom moru mjesečev sjaj, al tiha pjesma djevojke mile, očarava moj rodni kraj. Lapade moj, Lapade moj, ti si mi najljepša želja, tvoj kamen i more, najljepši moj su sam. Lapade moj, Lapade moj, pitam te odgovor daj mi, u uvali tvojoj čekali ovajo. More, moje beskrajno more. Mislim da je sad momentalno kriza, ali u našem gradu mi ljudi iz grada, vazda mislimo da neće biti krize, da dolazu boja vremena i na načinu vidi se i u poslu, u turizmu, već se ima, poboljšao se i turizam, ima puno gosti, ljudi se snalazu sve na bolji način, neko svira, neko radi, neko nešto prodava, neko vozi brodove, šta znam, agencije turističke već su dobro rade, sve skupa smatram da će kroz koju godinu da Dubrovnik neće biti u krizi, to je sigurno. A mlađim generacijama, možda bi želio da im poželim sreću, da se malo približe. Ima puno glazbenika koji sviraju, možda mladosti, koji sviraju krivu glazbu, koji bi trebali malo svirati ono što treba našem gradu, to znači našu dalmatinsku pjesmu, onda evergreene koje je potrebno ovako za naše tarace, koji stranci volu, koji je evergreen, kao što smo mi prije svirali My Way, Yesterday, Everybody i sve druge pjesme. Koje su gosti, koji su stranci volili, koji je bio hit. Tako bi omladina trebala da shvati što treba svira u današnje vrijeme. Ja poštujem, ja sam bio rocker prije 40 godina. Ja sam svirao u garaži sve, ali mislim da ipak danas, evo mi svi stari koji u Dubrovniku sviramo, nemamo puno mlade generacije glazbenika i sve. I poželio bih da oni to vidu i da shvatu, da i oni počnu našim radom i sve i da doživu našu karijeru. Sad je došlo vrijeme malo i narodnjaka i druge vrste muzike koju ja ne volim, ali došlo je tako vrijeme i ta omladina voli to i gotovo. Ja negdje gdje sviram u nekim kafićima sve, moram misliti svira, ako ne znaš što svira, lijepo smo odhvali da omladina nema, nisi prošao, to je najgore, ali tako je to vrijeme, tako omladine. I mislim da će još kroz koju godinu da će se onda mijenjati ovaj, glazbene pjesme će opet biti, vratit će se na naše nevrgine i sve, sigurno. A omladina će to shvatiti. Ova elektronska glazba. Pa, ja to nisam ljubimac te glazbe, nikad nisam ni bio, a puno omladine danas to vole. To je ono, svak voli ono što želi, ne možemo tu i ne možemo dati nikakvu poruku ili nešto. Evo, riječ u da je, ako danas ne svirate pjesmu ovu, ne trebate se baviti glazbom. Zašto? Zato što volu to u tavernama, restoranima, gdje ja sviram i svim hotelima, to ova pjesma znači početak i kraj. Ružo moja crvena,
neubrana ljubavi. Ti si bol jedina, suza moje mladosti. Recite joj da bez nje nestale su sve, sve tajne ljubavi, sve tuge radosti. I da je volim još i ne mogu bez nje, bez ruže crvene.